Igra je najbitniji dio života svakog djeteta. Igrom se intelektualno, kognitivno i emocionalno razvija svako dijete. Bilo da je riječ o plastičnim, mekanim ili igračkama prirodnih materijala. Sve su prihvatljive u svijetu igre i mašte. 4-godišnji Vanja objasnio nam je sa kojim se igračkama najviše igra. Sa autićima, sa avionima i sa kamionima. A koja ti je najdraža igračka? Avion. Ona ima 3 godine i zove se Mila. Uz svijet mašte budi se svako jutro i uz igru prolazi cijeli dan. Ona zna ono što je veoma važno. Igra je najbitniji dio odrastanja. Koje ti igračke najviše voliš? Dotkalicu pliško. Koju još igračku? I kamion. Kamion? Da. A sa čim se sad igraš? Pa igram sa kockicama. Voliš li kockice? A zašto ih voliš? Zato što imamo vitiske. Vaspitačica Nataša Rodić dobro zna koje su igračke i igre najprihvatljivije među mališanima. U nepune 3 decenije radila je sa svim uzrastima. Djeca vole pokretne igre, vole igre, govorimo o uzrastu 3 do 4 godine, a vole naravno i didaktičke igre. Vole konstruktivne, vole igre uloga, simboličke igre. U jasličkom uzrastu najbitnije su taktilne igračke, kao što su zvučne koje bude dječja čula. Stariji uzrasti vole slagalice, dok kockice obožavaju djeca svih uzrasta. Jako je dobro zato što oni kockicama sami prave svoje igračke. Recimo, djeca vole da prave autiće, avione kockicama i obožavaju stvarno sa tim da se igraju. Vole lutkice, to za igre uloga. Vole prirodne materijale, kao što je rekla naša vaspitačica, i mnogi vaspitači koriste prirodne materijale da bi pravili igračke. Akcenat je na kvalitetnim igračkama koje nisu lako lomljive, tako da su djeca sigurna u igri. Kao i u mnogim vrtićima, djeca vrtića radost igraju se kvalitetnim igračkama posebnih proizvođača. Tu imate i didaktičke i uopšteno, znači igračke koje imitiraju na neki način uloge odrasli, kao mali kuhinjce i tako nešto slično. Što se tiče igračaka, postoje one nekakve, da kažem, univerzalne igračke tipa lopte ili kockica, slagalica, što koriste svi uzrasti, ali na različite načine. Isto tako, većina i drugih igračaka za koje ćete vi kao roditelj ili korisnik vaše djece pročitati negdje 2+, 3+, za koji je uzrast, one se svakako mogu koristiti i za ostale uzraste. Lutke naših mama i baka projekat je koji će biti realizovan u narednom periodu, a sve da bi se sačuvale od zaborava stare igračke kojim su se djeca nekada igrala. Mališani će imati priliku da prave razne igračke kojim su se igrale njihove mame, očevi i bake.